gospodo, ovo što želim da nas reći nije klasični politički govor, iako bi trebao da bude. No, uzimajući u obzir da imam najviše poslaničkog iskustva, jer sam 8 puta biran za poslanika Skupštine Crne Gore, smatram da sam dužan da naše političke nesporazume i poglede na budućnost ove zemlje sagledam i sa drugačijeg stanovišta od onog koje je nekako uniformno spakovano u našem svakodnevnom političkom životu. Naš politički život mora da teži ka pravdi i istini i odustane od dosadašnje prakse po kojoj je sve dozvoljeno ako donosi neku korist. Dame i gospodo, svima nama je potrebno da činimo dobra djela, a ne samo da izgovaramo prazne i varljive fraze. Stoga želim reći samo nekoliko riječi kao čovjek iz naroda, običnog, zabrinutog, željnog mira i boljeg života. Prosto želim da vam kažem da ono u što danas, poslije toliko godina bavljenja politikom, iskreno vjerujem i čemu sa ovog visokog mjesta želim da služim je samo jedno. Pomirenje i samo pomirenje. Ono je izuzetno važno, jer vidimo da je svijet i cijelo čovječanstvo na ivici velikog oružanog sukoba i upravo zbog toga moramo da budemo ujedinjeni, pomireni i složeni. Dugo sam na sopstvenom iskustvu učio da put do uspjeha ne vodi nikada samo jednom stazom, mojom stazom, i da sam najčešće griješio kada sam vjerovao kako sam samo ja u pravu. Trebalo je vremena da razumijem, iako sam nalazio hiljade istorijskih i drugih argumenata, da potkrijepim ispravnost vlastitog stava, da je opasno slušati samo sebe, jer tada čovjek zna da ogluvi za druge glasove i misli. Zato otvorimo sebe drugima, kako bi nas razumjeli, i saslušajmo druge da bi shvatili njihove potrebe i njihove želje. Na taj način će se najbolje pokazati zrelost Crne Gore, a ne po principu ko je većina, a ko manjina. Upravo zbog toga, prije svake odluke, treba čuti sve i izabrati najbolje i najostvarivije. Moramo se naučiti da je sve u životu prolazno, da su jedni dugo bili na vrhu, da su sada došli drugi, a treći čekaju da tamo stignu. Sve je to demokratija koja je u interesu naroda i tu je da pokaže da niko nije važniji od naroda i njegove zemlje, koja ne živi da nekog smijeni, već da izabere ono koji će biti bolji i koji će bolje služiti njenim interesima. Zato nam treba stalni dijalog sa jasnom željom svih učesnika da se on završi dogovorom, a ne diobama. Došlo je vrijeme da samo narod bira i izabere one kojima vjeruje. Da bi to mogli da postignemo, moramo početi da vjerujemo jedni drugima. Često se ovih dana ističu nalazi ispitivanja javnog mnjenja kako ljudi najmanje vjeruju političarima, a nemaju mnogo povjerenja ni u druge profesije i institucije. Svakako da je to veliki problem, ali je meni palo u oči što ta ispitivanja također potvrđuju da ljudi danas ne vjeruju nikome. Ne vjeruju drugim, običnim ljudima, ali se o tome ne govori. Zato danas baš želim da otvorim taj problem i postavim pitanje svakom građaninu Crne Gore. Zašto smo mi izgubili vjeru jedni u druge i kada se to desilo? Izgubila se vjera u drugog čovjeka nezavisno od njegove profesije i zanimanja. Čak i unutar mnogih porodica, koje su nekada bile najviša svetinja i ostalo svakog pojedinca u Crnoj Gori, povjerenje jednih u druge je izgubljeno. I to je ona druga stvar koju želim da naglasim i za koju želim da se snažno založim, da otpočnemo proces vraćanja povjerenja u ljude, a ne da živimo na sumnjičenju i navodnoj krivici drugog. Samo onaj koji prihvati da nije bezgrešan, oprostit će grešku drugome. Bezgrešnih nema i nije kukavičluk oprostiti bližnjem svom, zapravo to je hrabrost veća od druge hrabrosti. Sebičnost, pohlepa i kriminal kao logičan nastavak tako pogrešno nametnutog sistema
dugo su ovu zemlju vukle unazad, a samo vjera, pomirenje, poštenje, sloga i pravda mogu da je povedu naprijed. Onaj ko je za pomirenje i slogu želi da čuje drugoga i pokuša da uvaži i prihvati svaki dobar predlog, jer na taj način gradi nove odnose u Crnoj Gori. Tupeći oštrice naših razlika, radimo za dobro svih u Crnoj Gori i zato je naša većina donijela odluku o popisu. Ta odluka ne znači da se popis neće održati, već da će biti održan u atmosferi sloge i dogovora. Popis će početi 30. novembra i u narednim danima će biti obezbijeđene sve one dodatne mjere zaštite koje će omogućiti njegovu bolju kontrolu i obezbijediti da svaki građanin može imati lični uvid u podatke Mostata koji se odnose na njega. Ovaj dom ima najveću vlast i najveću odgovornost u državi Crnoj Gore. Vi ste, dame i gospodo, narodni predstavnici, jer su građani vlastitom voljom svoju suverenost za period od 4 godine predali poslanicima u ruke i očekuju da ih na valjan i čestit način zastupamo. Skupština je u svakoj demokratskoj državi majka svih vlasti. Sve druge vlasti su izvedene iz ovog doma. Mi ih biramo, mi ih kontrolišemo i mi za njihov rad u konačnom odgovaramo onima koji su nas birali. To ne znači da treba da se međusobno nadgornjavamo sa drugim granama vlasti, izvršnom i sudskom, ali da se međusobno ograničavamo, to svakako. Od obnavljanja višepartijskog sistema mnogo se toga uradilo i mislim da je Skupština u kontinuitetu jednog 30-godišnjeg režima uspjela da napravi važne iskorake uzimajući u obzir sve nedostatke koji su bili uslovljeni tom činjenicom. Da bi uloga Skupštine mogla da bude unaprijeđena i dostigne nivo i ulogu koju imaju parlamenti u demokratskim državama, potrebno je bilo otvoriti proces smjenjivosti vlasti. To se desilo 30. augusta 2020. godine. Danas, kolege poslanici, sve zavisi od nas, a mi ćemo pokazati koliko možemo zajednički da uradimo za dobro svih građana Crne Gore. Trudiću se da budemo uspješni, ali dobro očekivanje i rezultat ne zavise od jednog poslanika, nego od svih narodnih predstavnika. Naša je dužnost da donesemo zakone koje narod traži, a Crnoj Gori trebaju. Vlada će predlagati zakone kojima će obezbijediti alat za vođenje unutrašnje i međunarodne politike zemlje, ali će i poslanici imati zakonsku inicijativu kako to propisuje Ustav. Ovo treba da postane dom argumentovanih riječi. Živjeti sa razlikama nije dužnost, već prirodno stanje slobodnog društva, ali poštovati razlike i drugoga kao sebe, to je moralni zakon čovječnosti i vladavine ljudskosti za koju ću se svim srcem boriti. Dugo je Crna Gora čekala vrijeme da ima ovako jaku demokratsku većinu. Mi smo danas pokazali da je tropetinska većina ovog parlamenta glasala za jednu ideju i jednu osobu i ne sumnjam da možemo da se držimo najmanje te većine. Čvrsto vjerujem i uradit ću sve što je u nadležnosti predsjednika Skupštine da uskoro izaberemo vrhovnog državnog tužioca, sudiju Ustavnog suda i nedostajuće članove Sudskog savjeta. To nije samo ona važna obaveza na ubrzanju puta evropskih integracija Crne Gore, nego naša dužnost i odgovornost prema građanima. Što se tiče pravosuđa, ono po povjerenju dijeli sudbinu drugih državnih ustanova. Čak su zbog njegove važne uloge u društvu ljudi posebno strogi kada su u pitanju njihove greške i propusti. Ljudska potreba da nekim izabranim pojedincima da božansku moć kojom odlučuju o slobodi drugih ljudi, da kroz primjenu zakona odlučuju o tome da li neko treba da bude na slobodi ili u zatvoru, nikada ne smije biti zloupotrebljena. Kada neko zatraži pravdu na sudu, on mora da je dobije i ne smije na nju dugo da čeka. Svima će biti omogućeno sve što im je neophodno da rade svoj posao ispravno, po zakonu i bez odlaganja. Jer zakašnjela pravda je velika nepravda. Ne može biti u pravosuđu na drugim mjestima odlučivanja prostora za pojedince poput onih koji su služili samo
jakima, a kažnjavali nejake, jer zakon mora biti iznad svih, i velikih i malih. Treba slaviti veliku prošlost Crne Gore, ali naša dužnost, dužnost naše generacije, da učinimo izvjesnijim i srećnijim njenu budućnost. To nećemo moći ako se zarobimo u svijetu pobjednika i poraženih, gospodara i podanika, silnih i nemoćnih. Ovo vrijeme traži da ne zaboravimo ko smo, ali ni da propustimo priliku da učinimo ono što moramo. Naš cilj nije da idemo nazad, nego naprijed. Da svakog dana vidimo sve više ljudi koji imaju nadu i osmijeh. Ljude koje politika ne dijeli, već i ujedinjuje u onome što im je zajedničko. U svemu tome vidim svoj iskreni zadatak kao jedan od vas i vidim smisa ovog izbora i težinu moje odgovornosti. Na samom kraju želim da znate da kao čovjek koji je srpske nacionalnosti, koji vjeruje u Boga, koji svojom vjerom, precima i potomcima pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji govori srpskim jezikom i piše ćirilicom, nije sam stranac u ovoj zemlji koja je moja i svih mojih koji su živjeli po ovom kamenu i dijelili sudbinu naše teške istorije. Baš kao što je i vaša, svih vas različitih po vjeri, nacionalnom osjećanju i drugoj pripadnosti. Mi nijesmo i ne smijemo biti stranci jedni drugima, jer mi smo braća po zemlji u kojoj živimo i koja nas okuplja i ne vidim ništa važnije od toga nego da ovaj narodni dom učinimo pravim domom naroda. Kako radio, tako mi Bog pomogao. Hvala vam.